U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Znamo da smo usred života okruženi smrću. Spomen na naše pokojne branitelje uvijek i spomen na našu vlastitu smrtnost. Smrt koju su oni susreli čeka i nas. Ne znamo kada, kako, ni gdje će nas preteći, no jedno smo sigurni, a to je da je ne možemo izbjeći. Gospodine, koliko smo te puta molili da nas uzmeš, da pripadamo tebi, a ipak smo živjeli i živimo samo za sebe. Koliko smo puta rekli da naša ljubav treba samo tebi pripadati, a ljubili smo samo sebe. Koliko smo te puta zazivali da oduzmeš od nas naše grijehe, da bismo mogli ostati u tebi, a ipak smo te napuštali. Smiluj nam se, Gospodine, smiluj se nama, jer smo sagriješili tebi. Pokaži nam, Gospodine, milosrđe svoje i daj nam svoje spasenje. Gospodine, ti si rekao da će tvoja milost pobijediti naše grijehe, jer nas ljubiš. Ukloni od nas naše grijehe, oprosti nam naše slabosti, da bismo te mogli sada i ovdje hvaliti zajedno s našim pokojnim braniteljima, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru. Pomolimo se. Gospodine, ti nisi Bog mrtvih nego živi. U tebi žive svi koji si pozvao sebi. Sjećamo se sada svih koji smo voljeli. Sjetimo se u tišini imena naših dragih poginulih i nestalih branitelja, kao i svih pokojnika. I svih s kojima smo živjeli. Ono što nas povezuje je tvoja dobrota kojom ljubiš i njih i nas. Njih se sada sjećamo pred tobom. U tebi smo mi jedno s njima. Zahvaljujemo ti što su u tvojoj ruci, jer si sam rekao: zapisao sam te u dlan svoje ruke. Sjećamo se sada pred tobom svojih pokojnika, svih zaboravljenih i nestalih, imena pokojnika za kojima nitko ne plače, nestalih čija sudbina nam je potpuno nepoznata, onih koje su ljudi obeščastili i ubili. Znamo da su svi u tvojoj ruci i molimo te, Gospodine, čuvaj one najsiromašnije među tvojom djecom. Gospodine, zahvaljujemo ti da si nam tako blizu i naši pokojni su nam blizu, jer nitko ne umire ko je u tebi.